Na prvenstvu je Europe juniora održanom u srpnju Hrvatska osvojila drugo mjesto. Uz članove te odlične selekcije u Osijeku su na topu 12 juniora nastupili i ostali kadetski i juniorski reprezentativci. Klub domaćin Vodovod Osijek imao je dva predstavnika, Vjekoslava Zovka i Davora Lončara. Obojica igraju za seniore i u vrhu su hrvatske liste igrača u svojoj kategoriji. Sa turnirom sam zadovoljan, imam dva poraza samo, s tim da ja nisam ni trebao izgubiti, ali desilo se i ne očekujem ništa, vidjet ćemo kad završi. Davor je u 9 odigranih mečeva ostvario 7 pobjeda i ubilježio tek 2 poraza. Igrom je zadovoljio svoga trenera Vladu Bertovića. A umeđeno Davor je recimo dobio Fučeca, možda najjače, koji će možda čak i biti prvi na kraju ovdje. Dakle, odlična igra. Zovko, nažalost, kad je zbog ozljede nije mogao neke značajnije mečeve odigrati. Od Davora očekujem, teško je sad to reći, vidit ćemo kakav će raspad situacije biti. Ono može biti tu možda drugi, može biti četvrti, može biti čak i peti u nekim krugovima. To je izuzetno izjednačeno. Tu su dakle junijanski, kompletna junijanska reprezentacija, kompletna kadetska reprezentacija. Bez obzira što Zovko nije igrao zbog ozljede, osječki će igrači ostati u vrhu liste, a 4 najbolja igrača će na kraju sezone izboriti nastup u reprezentaciji i na europskom prvenstvu. To je i glavni cilj stolnotenisača na topu 12 juniora, koji skupljaju bodove na svakom natjecanju. No sezona je duga, slijedi još jedan pozivni turnir, a onda i prvenstvo Hrvatske, koji će donijeti odluku o najboljim igračima. Osječani su sasvim sigurno ozbiljni kandidati za najveće uspjehe u juniorskoj konkurenciji.